vezano za izjavu o rezoluciji Ujedinjenih naroda. Hrvatska je pozdravila usvajanje rezolucije. Hrvatska svoje stajalište je temelji na poštivanju međunarodnog prava, a Međunarodni sud je još 2007. godine utvrdio kako je u UN-ovoj zaštićenoj zoni Srebrenica počinjen zločin, počinjen genocid. K tome, Međunarodni sud je također utvrdio da je i Srbija povrijedila konvenciju o genocidu zato što je propustila, što nije spriječila taj genocid i zato što nije kaznila njegove počinitelje. Uz nekažavanje odgovornosti još su jedino poricanje i iskrivljavanje istine, pa čak i glorificiranje toga zla, trajni zločini nad žrtvama i njihovim obiteljima. Iz naše perspektive, s obzirom i na naš domovinski rat, namjera rezolucije jest pridonijeti razumijevanju tog zločina, trajnom sjećanju na srebreničke žrtve, uključujući definiranjem Međunarodnog dana, to je 12. srpnja, kada će se redovito obilježavati taj zločin i on je i kao opomena za budućnost. Zastave su i teške vrijednosti svake zemlje, tako da je gospodin Vučić izabrao oportunim omotati se zastavom vlastite zemlje kako bi naglasio privrženost svojoj zemlji. Što se tiče gospodina Žigmanova, gospodin Žigmanov je član vlade i očito je to i stvar protokola i dogovora, tako da to je naravno način iskazivanja podrške Srbije, kako god to zvučalo, ali to treba promatrati isključivo iz perspektive Srbije, srbijanske vlade.